dana i je li izričito pisalo nakon 15 dana da se javi? Znači, na tome dijelu je pisao broj telefona i njoj je rečeno, apsolutno. Sa brojem telefona, znači to je jedan formular koji ako hoćete se može naknadno vam poslati. Dakle, to je usmeno bilo rečeno nakon 15 dana? I ne, ima formular, je li tako? Formular. Znači, povjerenstvo. To je ona dobila u grupi? Da. Dobro. Možete nam samo reći detaljnije kako točno planirate unaprijediti sustav, kako će se pacijenti od sada obavještavati o rezultatima nalaza kad se sami ne jave nakon toga? Ovako, znači što se tiče unaprijeđenja sustava i ostaloga, to ćemo sa našom informatikom vidjeti i našem obavještavanjem, znači, ali još uvijek priča će biti takva da liječnik treba pacijentu uživo priopštiti nalaz. Bez obzira na sve. Tako da nikakva stručna greška u ovom dijelu nije napravljena. U ovom dijelu, znači definitivno i za to da stojimo. I znači, da li ima mogućnosti za unapređenje, vjerojatno ima u svakom sustavu. Dobro, ko je onda napravio pogrešku s obzirom da pacijentica 7 mjeseci nije dobila nalaz, ako u bolnici? Ja ne mogu reći ovdje zašto pacijentica 7 mjeseci nije došla do kolege Rota. Taj dio ne mogu reći. Vi ste rekli da ste imali njen broj mobitela, ali niko nije pokušao kontaktirati. Znači, taj broj mobitela se uzima ako patohistološki nalaz nije adekvatno uzet. Ali se mogu koristiti kao nekakav kontakt da se utvrdilo da on nije? Znači, ja vam kažem zašto služi taj broj kontakta. Onog trenutka kad se vidi da je patohistološki nalaz uzet i da je dobar i da je napravljen, ne koristi se taj broj. Koliko osoba je bilo? Znači, bilo je 3 člana povjerenstva za unutarnji nadzor, imamo 5 članova, od toga se jedan član je izuzeo, zato jer je znači, involviran u taj dio, i jedna kolegica, jedna bolovna. Ali koliko ste medicinskog osoblja, liječnika, kako se stara, čiji rad ste? Znači, dio ovoga što mogu reći, znači, ovdje nazočni, znači oni su tražili očitovanja od svih koji su bili uključeni u ovo i koristili su, znači i ono što smo mi od 11. mjeseca kada smo prvi puta dobili uputu i upit sa strane gospođe Budak tražili očitovanja, kao i ovaj dio koji je kad je bilo inspekcija Ministarstva zdravstva i sva ta očitovanja. Znači koliki je to broj, možete reći točno. 4 očitovanja. 4 očitovanja. Dobro, a ova situacija sa magnetom dojki i menstrualnim ciklusom i to, je li pacijentici krivo iskomunicirano da ne može napraviti magnet dojki zbog neredovitog ciklusa? Je li je bilo jasno iskomunicirano da može unatoč neredovitom ciklusu? Ja moram priznati da u slučaju ako ima patohistološki nalaz koji ukazuje na tumor, u tom trenutku za magnet dojke ne postoji. Ne postoji lista, ne da postoji lista, čekaj, ne postoji ova varijanta od par dana nakon menstrualnog ciklusa. A je li neko prilikom naručivanja na magnet dojke pitao patohistološki nalaz kao pacijenta? Ona je već bila naručena na taj nalaz, odmah znači u onom trenutku kad je ona prvi puta bila kod kolege Rota, ona je već bila naručena na ovaj magnetsku rezonancu. Prije, ona je znači naručena bila prije nego što je patohistološki nalaz bio gotov za taj prvi. I znači ona je u tom trenutku rekla da je to taj i taj dan od ciklusa u komunikaciji. Ali da je došla kod kolege Rota, znači i da je dobila patohistološki nalaz, u tom trenutku bi magnet napravila. A kada se drugi ili treći put, ona je rekla da se pokušavala više puta naručiti na magnet, da je svaki put rečeno da ovisi o ciklusu i ako je tad već postoja ciklus. Ona je bila drugi puta po ovome što mi je mogla naručena i samo je otkazala radi bolesti. U 7. mjesecu. Kad je došla na šalter po sve ostale nalaze, kako je moguće da niko nije rekao još dodatno, a taj nalaz ćete dobiti kod liječnika? Zato je nije rečeno da se javi liječniku. Ona je trebala doći kod sestre, zato je sestra ne izdaje taj nalaz, administrator na šalteru ne izdaje taj nalaz. To izdaje, kod sestre se može javiti. Gledajte, kod, znači, ona je imala uputu javiti se kolegi Rotu. Imala je striknu. Dobro, a je li se između tog prvog neuspjelog magneta i drugog zbog bolesti pokušala naručiti da je rečeno ne možete se naručiti na redovitog ciklusa? Tu informaciju nemamo. Imate li možda informaciju
znači da li je podnijelo prijavu DORH-u zbog nesavjesnog liječenja, kao što je bilo? Taj dio nemamo informacije. Ako vi znate za slučaj, otprilike mjesec dana, čini mi se, zašto se tek sad čekalo da se krene u ovaj nadzor u inspekciji? Ne, znači ovako, onog trenutka kad smo mi dobili od gospođe upit, u tom trenutku smo mi napisali očitovanje na osnovu ovoga što smo imali i njoj poslali naše očitovanje. To je bilo u 12. mjesecu, znači krajem 11. mjeseca je poslao, mi smo u 12. mjesecu poslali taj dio. Kada je došla inspekcija Ministarstva zdravstva, zadnji dan kada smo vidjeli ovaj zapisnik, u tom trenutku sam ja naložio da se provede unutarnji nadzor, s time da je to bilo puno prije, to je bilo prije nego što je izašlo u mediju. Ja jedino se mogu ispričati ako je bilo greška u komunikaciji i to je ono što sam i prvi put napravio i što uvijek ostaje na tom ljudskom dijelu da se ispričam ako je bilo grešaka u komunikaciji. I ono što sam rekao da je želim što uspješnije i brže liječenje. A je li bilo grešaka? Moram priznati iskreno da nisam bio tamo između njih i moram priznati da taj dio ne znam, ali ako je bilo ja se ispričam. Ako je bilo, ne mogu reći, pa sa sigurnošću. Nije mi jasno zašto se vama toliki problemi ispričati za sustav koji će to unapređivati. Dakle, kad nešto radi savršeno, onda to čovjek ne treba obično unapređivati. Vrlo je jednostavno. Dakle, ako nešto unapređujete, onda ste utvrdili, mislim, nebitno čija je sad. Može biti pacijent u takvoj situaciji, može i sam napraviti nekakvu grešku, može pomisliti da su nekakvi svi nalazi stigli, ali očito vi ne obavještavate ako se pacijent sam ne javi, ako pacijent veli. Postoji ta mogućnost da pacijent napravi nekakvu pogrešku. Vaš smislan nije otpora na to oči. Pacijenti isto imaju odgovornost u ovom medijalu, znači, ali baš radi ovoga što ste rekli, mi ćemo iz ovog slučaja vidjeti kako možemo unaprijediti sustav. Znači, poslije svaki sustav na ovom svijetu se može unaprijediti, ali u ovom sustavu nije bilo greške. I s druge strane, ono što stojimo u klinici za tumore na 1100 biopsija, prošle godine je jedna bila nepodignuta i ovo je više godišnja iz ovoga što vam ovdje piše, praksa klinike za tumore na način priopćavanja patohistoloških dijagnoza. Dobro, a vama problem ako jedna na 1100 nije podignuta? Dakle, to su bolesti koje završavaju ono, poslije ozbiljna mogućnost na nekakav smrtni ishod, dakle ono, ljudima ovisi život o tome. Pa je vama problem ako jedan nije nepodignut? Jer stalno se govori o 1100 je jedan nepodignut. Pa je li problem ako je jedan nepodignut? Je li to problem? Ovako, apsolutno. Ja se slažem s vama o tome da trebamo ići prema tome da bude nijedan nepodignut. Mi ćemo probati unaprijediti u ovom dijelu sustav obavještavanja, ali ne predaje nalaza o tom dijelu. I mislim da smo to vrlo izričito rekli. Nego što napreći reći da je gotov nalaz? Obavijestit će se vjerojatno da li SMS-om ili mailom da je gotov nalaz. Je li pacijent? To mi je vrlo teško reći, mislim da se trebala javiti po uputi liječenja.